mogu jednako učiti. U povodu Međunarodnog dana invalida učenici trećih razreda Koprivničke gimnazije Fran Galović razgovarali su s predstavnicom udruge invalida Marijom Mraz. Tema tribine bila je komunikacija predstavljena u brošuri pod nazivom Bonton u svakodnevnoj komunikaciji s osobama s invaliditetom. Knjižica s 18 točaka svojevrsni je vodič kako se ponašati pri susretu s invalidom kako bi komunikacija bila olakšana uz izbjegavanje neugodnih situacija. Tijekom radionice učenici su se na trenutak mogli sami uvjeriti na koje sve prepreke u prometu invalidi nailaze. Mnogi od njih ostali su iznenađeni vidjevši da jedan običan rubnik za kolica predstavlja nepremostivu prepreku, a slijepe da i ne spominjemo. Evo, ja sam to očekivala. Naime, moje dugogodišnje rad i iskustvo koje imam, uvijek kada dođem u neku skupinu, da li mlađe, starije djece, osnovnoškolaca ili srednjoškolaca, uglavnom su zbunjeni. Uglavnom nemaju informaciju da postoji negdje neko, osim ako se sretnu s nekim članom obitelji, ali uglavnom ih zbuni ta situacija i vjerojatno misle to se događa nekome drugome, negdje u drugom gradu, negdje u drugome mjestu, to je nemoguće da se događa nama. Međutim, evo, današnja radionica je upravo imala za cilj da ih upozori, da ih informira što se može dogoditi ako dođem u takvu situaciju, što će me snaći, kako ću se postaviti, konačno, jer to je ono klik koji često puta se preokrene za 24 sata. Evo, najviše mlade upozoravamo na taj alkohol koji je vrlo prisutan u njihovom ovim nekakvim društvenim događanjima, a koji dovede često puta do vrlo teških oblika invaliditeta. Razgovarajte normalno, služeći se svakodnevnim izrazima poput vidimo se, pozdravljam, trčim dalje i čujemo se, bez obzira na to kakvom invaliditetu se radi kod osobe s kojom razgovarate. Nemojte se bojati krivih riječi. Između ostaloga poručuju invalidi u predstavljenom bontonu.